Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Pred vratima je još jedna proljetna sjetva na poljoprivrednim površinama Slavonije i Baranje. Kalkulirajući s prošlogodišnjim niskim otkupnim cijenama, ratari će ove godine smanjiti proizvodnju pšenice, no zato je povećana proizvodnja uljane repice, šećerne repe, soje te suncokreta, a trenutačno je dovoljno i sjemena kojega je u veljači ponestalo. Čulo se ovo na skupu u Hrvatskoj gospodarskoj komori Osijek, a koji je tradicionalno organiziran u susret sjetvi. Jesenska sjetva vratila je hrvatsku poljoprivredu na razinu iz 2020. godine, odnosno površine pod žitaricama značajno su smanjene u odnosu na 2023. Rezultat je to niskih otkupnih cijena i procjene proizvođača kako im se proizvodnja neće isplatiti. Pod pšenicom je tako 140 tisuća hektara, ječam je na 60 tisuća, a povećala se površina pod uljanom repicom za oko 2000 hektara. Rana sjetva jarih žitarica već u veljači iznenadila je distributere, što je pak dovelo do nedostatka sjemena na tržištu, da sjemena trenutačno ima dovoljno, pa je sve spremno za nastavak sjetve u travnju i početkom svibnja. Prije svega tu se podrazumijeva sjetva kukuruza koja će se planira, ona se planira na oko 280 tisuća hektara. Šećerna repa je, evo, u kampanja sjetve je u tijeku. Dakle, ohrabruje podatak da smo povećali proizvodnju i da sjetva ide na oko blizu 11 tisuća hektara, što u odnosu na protekle dvije godine kada je pala na razinu 8 tisuća i pol hektara, dakle, ohrabruje ovaj podatak. Soja je također u porastu te se predviđa na oko 85 tisuća hektara, što je 15 tisuća hektara više nego prošle godine, a i suncokret bilježi rast. I domaća proizvodnja sjemena nastavlja rast, pa je tako 2023. bila rekordna, no cijene su šarolike. Ječam je tako jeftiniji, šećerna repa skuplja, a suncokret na razini prošle godine. Kod kukuruza imamo dva izvora sjemena. Prvi je izvor domaća proizvodnja i tu su naše dvije oplemenjačke kuće BC Institut iz Zagreba i Poljoprivredni institut iz Osijeka, koji imaju veće količine sjemena i cijene su im niže u odnosu na prošlu godinu. Drugi izvor su uvoz, odnosno unos sjemena kukuruza i to su količine na razini prošle godine, ali cijene su kod nekih hibrida i ovisno o varijantama nešto malo više nego prošle godine. Soja je pak proizvedena u ogromnim količinama i dobre kvalitete, pa će se veći dio sjemena soje naći i u izvozu, a cijene su i do 20% niže. Što se pak tiče cijena repromaterijala, mineralna gnojiva bilježe kontinuirani pad, a domaća proizvodnja je ponovno pokrenuta u srpnju nakon 17 mjeseci zastoja. U razdoblju od početka proizvodnje do danas opskrbili smo hrvatsko selo i hrvatsko tržište preko 120 tisuća tona gnojiva. Znači, spremno dočekujemo ovoga sezonu i jesensku i proljetnu smo dočekali. Tako da ono što mi želimo pozvati da se pravovremeno seljaci opskrbe sa potrebnim robama. Predstojeća sjetva, ali i žetva trebale bi stoga, ukoliko i vrijeme ostane povoljno, biti vrlo dobre. Jedino pitanje koje preostaje je hoće li nakon pada cijena repromaterijala, kao i otkupnih cijena žitarica, ove godine konačno i cijene pekarskih proizvoda biti vraćene na neke normalnije razine. Osječko-baranjska županija nastavlja sufinanciranje kapitalnih ulaganja u sportske objekte i terene. Za tu je svrhu ove godine osigurano oko 400 tisuća eura, a danas su potpisani ugovori s 25 klubova i udruga te 20 jedinica lokalne samouprave. Želja im je na ovaj način pridonijeti ravnomjernom razvoju sportske infrastrukture, ali i promovirati zdrav način života kako i priliči europskoj regiji sporta. Bilo da je riječ o profesionalizmu ili rekreaciji, sport na istoku Hrvatske kontinuirano se razvija. Kako bi se to nastavilo i dalje, važno je imati dobre uvjete. Svjesni su toga u Osječko-baranjskoj županiji, koja će i ovoga puta pomoći gradovima, općinama te brojnim klubovima i udrugama. Što se tiče općine Bilje, dobili smo značajna sredstva, a iskoristit ćemo ih za izgradnju malonogometnog terena sa umjetnom travom. Vrijednost cijele investicije preko 70 tisuća eura, znatan dio sredstava, znači, koji smo dobili od Osječko-baranjske županije, ćemo utrošiti za sufinanciranje. I da, kao što je župan rekao, da što se tiče sporta i općina Bilje ta koja ima niz aktivnosti, od svjetskih prvenstava do lokalnog značaja, nekih natjecanja, tako da ovo će uvelike zaista doprinijeti jer imamo preko 100 djece u nekakvim pogonima. Uz nogomet sve popularniji među mladima i tenis. U srcu Slavonije on se igrao još prije 100 godina, a dugu tradiciju njeguje teniski klub Đakovo, kojemu će dobivena sredstva, kako kažu, biti od velike koristi. Izrazito mi je drago što je županija prepoznala naš rad kao sportskog kolektiva, pa isto tako i što
ulaže u teniski klub Đakovo i što nadam se da mi našim rezultatima to i opravdavamo. Tako da i ovaj projekat sad što smo pisali, znači to je znači vrst jedne suporta pomoći u opremi koja nam nasušno treba i zahvaljujem još jednom ovim putem i županiji Osječko-baranjskoj i županu na pomoći. I nadam se da ćemo i dalje nastaviti ovakvu suradnju. Osim što će se svima njima omogućiti kvalitetnije odrađivanje sportskih zadataka, na ovaj način promiče se važnost zdravog života, što posebno do izražaja dolazi ove godine, otkako je županija postala Europska regija sporta. Danas smo potpisali 25 ugovora sa sportskim klubovima i udrugama, 20 ugovora s jedinicama lokalne samouprave s područja Osječko-baranjske županije i osigurali 400.000 eura za ovaj javni poziv. Vidimo da su na javni poziv se javljali klubovi i lokalne samouprave vezano za i adaptaciju prostora i osiguranje i postavljanje rasvjete i sve ono što će omogućiti bolje uvjete za treniranje. Ulaganja u sport ističe uvijek imaju i dodanu vrijednost. Vi dobro znate da smo mi kao županija vrlo poželjan domaćin za različita natjecanja, ovisno o infrastrukturi i ovisno o kojem sportu se radi, tako da sport direktno utiče i na gospodarsku situaciju u našoj županiji, turističku sliku, jer znamo koje god natjecanje da se održava na području županije, pogotovo grada Osijeka, da su svi smješteni kapaciteti popunjeni. No dobri rezultati ne mogu se postići samo brigom o infrastrukturi, pa će tako krajem svibnja u gospodarskom centru biti organizirana i velika sportska edukacija, u čijem će središtu biti paneli savjetovanja i predavanja za sve sadašnje i buduće sportaše i sportske djelatnike, a koje će držati brojni sportski stručnjaci. Predstojeći uskršnji blagdani za mnoge će naše siromašne sugrađane ove godine biti posebno teški, a o pravoj blagdanskoj trpezi moći će tek sanjati. Nadljudske napore kako bi im pomogli ulažu u osječkoj humanitarnoj udruzi Rijeka ljubavi, no i tamo kažu kako je pronaći donacije sve teže. Srećom, pomoći su odlučili u Domovinskom pokretu te su donirali uskršnje paketiće za najmlađe. I danas red u humanitarnoj udruzi Rijeka ljubavi, nešto kraći nego inače, no ne zato što je manje siromašnih, već zato što je unatoč nadolazećim uskršnjim blagdanima sve teže pronaći dovoljno donacija za takozvane pakete života. Do sada nikad se nije desilo da sam morala rolnu šunku rezati po pola. Da sam prvi puta zaustavila podjelu mlijeka, svako dijete imalo pravo na litru mlijeka tjedno. Ja to više ne mogu. Rekla sam, sva i najmanja donacija, i litra, dvije, pet litra mlijeka, paketići za djecu, ja sam neizmjerno presretna i zahvalna. A ovim paketima ovisi oko 300 osječke djece iz najsiromašnijih obitelji. Udruzi nastoje osigurati slastice i posebne sadržaje poput voća samo za njih, pa ovoga tjedna kreće i podjela posebnih uskršnjih paketića, no doći do donacija i za njih je postalo teško. Napore Rijeke ljubavi prepoznao i Domovinski pokret, te su se u ovoj stranci odlučili i konkretno pomoći. Ta odluka nije bila teška, gospođa Štefica već dugi niz godina pomaže najpotrebitijim našim sugrađanima i uz sav trud i uz njen veliki entuzijazam i zalaganje redovi se nažalost ne smanjuju nego se i povećavaju. Ono zbog čega smo danas ovdje je, kao što je i Štefica rekla, da prije svega pokušamo najmlađima malo uljepšati na dolazeće blagdane, ali također smo ovdje i da pošaljemo poruku lokalnim vlastima da je ova situacija neodrživa i da zaista ovakva po svim kriterijima hvale vrijedna ekipa koja predano radi treba lokalnu pomoć na mjesečnoj osnovi, dakle redovito, a ne povremeno i prigodno. Osigurali su stoga za prvu ruku 10 kutija s po 10 prikladnih paketića prepunih uskršnjih slastica za najmlađe. Ne štedeći donirali 100 paketa, dakle unijeli su radost i veselje u udrugu. Toliko me to pogodilo da bi se mogla rasplakati. I ja im se od srca zahvaljujem. Hvala vam. U Domovinskom pokretu najavili su i kako je ovo samo početak, te će i u budućnosti nastojati što češće aktivirati svoje članove, prijatelje i simpatizere kako bi se pomoglo Rijeci ljubavi. Dodaju kako će, ukoliko se nakon izbora nađu mogućnosti da značajno utječu na donošenje odluka u lokalnoj i regionalnoj samoupravi, potporu humanitarnoj udruzi učiniti i službenom politikom.
Europski tjedan novca na Ekonomskom fakultetu u Osijeku, udruga Financijski impuls obilježava promicanjem financijske pismenosti i raspravama o aktualnim ekonomskim trendovima. Razgovaralo se o inflaciji, paneuropskoj osobnoj mirovinskoj štednji, virtualnim valutama, a održana je i panel rasprava o odgovoru hrvatskog gospodarstva na krize i šokove. Otkako su zbog popularnosti zlatne groznice lova na bitcoine postale dio javne rasprave i u mainstreamu, virtualnim valutama promijenjena je percepcija. O njima se sve više ozbiljno govori, a građane Europske unije zanimat će koja će biti sudbina digitalnog eura i kako će možda već u skoroj budućnosti primati plaću, plaćati račune, štedjeti pa i ulagati. Direktorica Direkcije za financijsko i supervizorsko pravo u Hrvatskoj narodnoj banci Ivana Parać pokušala odgovoriti na jedno od zanimljivijih pitanja za šire građanstvo kada su financije i financijska tehnologija u pitanju. Jesu li virtualne valute, u ovom slučaju digitalni euro, trend ili budućnost novca? Još uvijek ne postoji izvjesnost da će se ići u cijeli projekt jer je temeljna pretpostavka za to usvajanje zakonodavstva na razini Europske unije. Međutim, sasvim sigurno već je puno posla obavljeno i puno posla još uvijek predstoji. Što se tiče digitalnog eura, iako ne možemo sa sigurnošću tvrditi da će biti uveden, već sada se čini da stvari idu u tom smjeru da bismo mogli očekivati da ipak jednog dana postane prevladavajuće sredstvo plaćanja. Za jedne virtualne valute donijet će veću sigurnost i slobode, a za druge potpuno obratno. Europska unija nije Kina i za sada je pretjerano plašiti se tiranije koju bi provodila partija, ali sigurnost i sloboda mogu se ugroziti izvan takve vertikale. Stručnjakinja iz Hrvatske narodne banke kaže: digitalni euro bi donio jedno obogaćivanje na tržištu sredstava plaćanja, jer on ne bi bio uveden kao zamjena za novčanice i kovanice, niti za druge oblike plaćanja, već kao dopuna. Ono što bi donio bi jačanje inovativnosti i zapravo kompetitivnosti europskog tržišta plaćanja sa nekakvim drugim pružateljima usluga koji su dominantno iz neeuropskih područja. Je li ima nešto negativno što vidite, možda u tome svemu neku, možda pitanja sigurnosti? Nesporno je da se radi o vrlo važnom i osjetljivom projektu, tako da određeni rizici postoje, ali se u svakom slučaju oni vrlo pažljivo razmatraju i nastojat će ih se sve adresirati prije eventualno konačnog uvođenja digitalnog eura. Događaj je organizirala udruga Financijski impuls, čiji je predsjednik Pejo Bosnić, inače dobitnik glavne nagrade HANFA-e na natječaju za najbolje znanstvene i stručne radove, govorio o novom obliku osobne mirovinske štednje na razini Europske unije. Paneuropska osobna mirovinska štednja je jedan novi i javnosti možda ne toliko poznat proizvod mirovinskog osiguranja, osmišljen i napravljen na nivou Europske unije kako bi na određeni način demokratizirao mirovinski sustav svih zemalja Europske unije i na jedinstven način pokušao doprinijeti što održivije mirovinskom sustavu, jer smo svjedoci da kako Hrvatska, tako i ostale zemlje Europske unije bilježimo sve negativnije demografske trendove, a svi znamo da bi se mirovine mogle jednog dana isplaćivati, netko ta ista sredstva mora uplaćivati u njih, odnosno zaposleni. U Hrvatskoj je omjer zaposlenih i umirovljenika gotovo 1:1, što matematički jednostavno nije održiv sustav. Paneuropska osobna mirovinska štednja, koju za sada pruža jedino slovački Finax, krenula je 1. siječnja 2023. Dobrovoljna je, nešto poput našeg trećeg stupa, ali za razliku od njega javno se može pratiti u što fond ulaže. Bosnić kaže kako je u Hrvatskoj poznavanje mirovinskog sustava među građanima loše, pa čak i među studentima ekonomije. Radio sam anketu među studentima Ekonomskog fakulteta u Osijeku, radili smo na uzorku 200 studenata. Zanimljivo je bilo to da su te brojke bile zapravo dosta poražavajuće. Dosta njih uopće nije upoznato sa općenitim konceptom mirovinskog sustava. Nakon toga nisu upoznati sa mirovinskim sustavom Republike Hrvatske. Preko trećine njih uopće ne zna da postoji dobrovoljna mirovinska štednja. Pa je i jedna od glavnih zadaća ovog događaja informirati studente, a preko medija i ostale građane o aktualnim ekonomskim trendovima. Da poduzetništvo i stvaralaštvo idu ruku pod ruku pokazali su učenici Osječke škole primijenjene umjetnosti i dizajna. Sa svojim radovima, portretima kandidata sudjelovali su na svečanosti dodjele nagrade Poduzetnik godine. Jedinstven zadatak za 23 učenika škole primijenjene umjetnosti i dizajna iz Osijeka. Pod mentorstvom svojih profesora vrijedno su radili mjesec i pol dana kako bi što bolje nacrtali 33 hrvatska poduzetnika. U tehnici ugljen pokušali su prikazati karakter svake portretirane osobe. Bilo je dosta zapravo zahtjevno zato što slika bila dosta mutna, ali mislim da je na kraju ispala dobro. Sa ugljenom nije toliko teško, zato što je to brza tehnika pa se može stvarno svašta raditi, ali onako, ok, nije toliko teško.
Na portretima su kandidati za nagradu poduzetni godine, a gotovi radovi su bili izloženi na dodjelu u Zagrebačkoj galeriji Lauba. Bila sam jako iznenađena dolaskom u Laubu na dodjelu priznanja poduzetnik, izbor za 2023. izbor poduzetnika, i nisam niti primijetila onako dolaskom, već su mi gospođa koju znam inače od ranije, jedna poslovna partnerica, je rekla: pa pogledaj, jel se vidiš gore. Tako da sam bila jako iznenađena, slika je odlična, vjerna, tako mladi ljudi, nadareni, svaka čast. Kako bi se pohvalili te i Osjećanima pokazali njihov talent, povodom Dana darovitih učenika u Školi primijenjene umjetnosti i dizajna je otvorena izložba Reprodukcija portreta najuspješnijih hrvatskih poduzetnika. Naši učenici su zapravo u ovom projektu se pokazali ne samo talentiranima, nego i odgovornima, jer su pod nekakvim pritiskom roka i zadanog nekakvog vremena uspjeli realizirati portret koji je i na likovnoj razini kvalitetan, ali su uspjeli postići i sličnost, ono što je zapravo kod crtanja portreta iznimno bitno. Sama škola ova je inače rasadnik darovite djece, i dakle svi naši daroviti učenici manje više u području kiparstva, slikarstva su učenici ove škole. Posebice nam je drago da je to prepoznato i na razini Republike Hrvatske, da su evo dobili ovakvu sjajnu priliku promovirati ono što oni znaju, ono u čemu su najbolji. A još uvijek uče, tako da njihovo vrijeme zasigurno tek dolazi. S ovim projektom dobili su bez sumnje iskustvo koje će još dugo pamtiti. A svoje talente pokazali su i učenici Osječke osnovne škole Frana Krste Frankopana. U sklopu Dana darovitih učenika mladi školarci su glumili, pjevali i plesali, a mi vam donosimo djelić atmosfere. Ples na svili bio je samo jedna točka jubilarnog 10. izdanja šova Franko Talent. Revija je to glumačkih, pjevačkih, plesnih i sportskih dostignuća učenika osnovne škole Frana Krste Frankopan iz Osijeka, na koje pokazuju što sve znaju i mogu, te što su sve naučili ne samo na nastavi, već i u izvanškolskim aktivnostima. Nastupe su pratili prijatelji kao i roditelji koji su ih bodrili. Iako je program revijalan, istaknuti pojedinci su bili nagrađeni. Talent show kojim se obilježava Dan darovitih učenika uz prekide se održava od 2012. godine, a pokrenut je na inicijativu Vijeća učenika. Prerastao je u željno iščekivani događaj kojim se prepoznaje dječje stvaralaštvo i potiče darovitost učenika, s čime će se nastaviti i u buduće. Rukometaši Osijeka u utakmici 5. kola lige za ostanak odigrali su neodlučeno s ekipom Dubrave na Zrinjevcu, te je bilo 26:26. Osijek tako nije uspio ostvariti novu pobjedu nad zagrebačkim sastavom kojeg su već svladali u kup susretu, a podjelom bodova ostali su i dalje na istom učinkom na ljestvici i dijele treće mjesto. Bila je to odlična rukometna predstava na Zrinjevcu. Remi između Osijeka i Dubrave bio je možda i najpravedniji rezultat, iako je to bila utakmica puna neizvjesnosti, ali i nervoze, jer pobjeda je mogla otići na obje strane. A opet ostaje dojam kako su je propustili Osječani, jer su imali vodstvo u prvom dijelu od 3-4 gola razlike, pa i na samom kraju utakmice posljednji napad za pobjedu. Bilo je tu dosta tehničkih pogrešaka s obje strane, ali bolje prvo poluvrijeme Osijek nije znao iskoristiti, jer i na odmoru je imao +4. Na kraju je završilo 26:26.
Ova utakmica na kraju je dobro prošla za oba sastava jer su ostali na diobi treće pozicije sa istim brojem bodova i ipak dalje od opasne zone. No prvenstvo svakako još nije riješeno. Najbolji pojedinci utakmice bili su Martin Tomšić iz Dubrave koji je zabio 10 golova, te Karlo Vašarević kod Osijeka koji je postigao 9 zgoditaka. David Čičak upisao je 6. Od početka smo znali da će biti neizvjesna utakmica. Na prvo poluvrijeme su oni poveli na 4-5 razlike. Sva sreća, mi smo se vratili drugo poluvrijeme i utakmica stvarno za gledatelje i za nas jako dobra i nešto čestito bi mojim dečkima i suparničkom timu na odličnoj igri. Imali smo u prvom dijelu 3-4 razlike, mislim da smo se tu trebali odvojiti na barem 5-6 da bi u tom slučaju utakmica bila puno drugačija. Što se tiče drugog poluvremena, mislim da su prosudile naših par tehničkih i par promašenih zicera. Imali smo zadnji napad za pobjedu u svakom slučaju, tako da propustili smo priliku, bod smo osvojili, što ajde, barem nešto dobro od svega toga. Ali evo, u svakom slučaju čestitke i Dubravi, čestitke i moje ekipi na borbi, jer u konačnici nije bila ova utakmica lagana. Mislim da utakmica nije bila za ljude slabih živaca, mislim i za trenere i za igrače. Znači, otišlo je u nerešeno, možda kad gledamo na kraju najpravednije, mi smo pogodili stativu, zadnji napad, oni nisu zabili gol, zadnji napad puno, a to je, liga je takva da svaka utakmica o nečemu odlučuje, o opstanku, kvalifikacijama i puno nervoze na jednoj i na drugoj strani, ali dobro, možemo reći da je završilo najpravednije nerešeno. Stvarno odlična utakmica, prava premijerligaška. Znali smo da će biti teško, tako smo se i pripremali. Oni su bili mnogo bolji nego što su bili u kup utakmici. Mi smo bili generalno slabiji jer smo imali dosta nekih ozljeda, ali uspjeli smo se pokrpati. Svi su dali svoj maksimum koliko su mogli u tom trenutku i stvarno trajanje skinuti kapu nakon ovog tjedna koji je bio dosta turbulentan, da su izvukli stvarno, kako smo i rekli, na početku zadnji atom snage. Šteta što je utakmica završila nerešeno. Mislim da smo kontrolirali veći dio utakmice, ali kad je nerešeno uvijek može otići na obe strane, tako da možda je najrealnija podjela bodova. Osijek je i dalje dakle treći na ljestvici lige za ostanak, a sada slijedi kraća stanka, te onda 6. travnja Osječani gostuju kod Metkovića, koji se bori za ostanak i neće to biti lagana utakmica. Sljedeći domaći susret, osječki rukometaši igraju na Zrinjevcu 13. travnja protiv ekipe Kaštele. Sutra će se na Osječkom ekonomskom fakultetu od 13 sati održati prvi EFOS Business Forum pod nazivom Održiva budućnost hrvatskog gospodarstva. Cilj događaja je potaknuti dijalog o održivom razvoju, a poseban naglasak bit će stavljen na ulogu financijskih institucija u promicanju zelenih inicijativa. Nakon toga u 17 sati na istom mjestu na rasporedu je seminar doktora Ranka Rajovića Kako da učenje postane igra, koji će se baviti temama kao što su razvoj mozga, greške u odgoju i rana stimulacija. Danas je bilo sunčano i toplije, a što nas očekuje na dolazećim danima zna prognoza Kristijana Božarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano, ujutro ponegdje u slab mraz, vjetar slab do umjeren jugoistočni. Jutarnja temperatura će se kretati od 0 do 4, a najviša dnevna od 16 do 19 Celzijevih stupnjeva. Utorak će u Osijeku i okolici biti sunčan, puhat će umjeren jugoistočni vjetar. Temperatura ujutro od 2 do 4, pa mjestimično može biti mraza, danju od 17 do 19 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će biti osrednje. U srijedu će biti djelomično sunčano, navečer i krajem dana na oblačenje s kišom, vjetar slab i umjeren jugoistočni, jutarnja temperatura od 5 do 8, a najviša dnevna između 20 i 23 Celzijeva stupnja. Četvrtak donosi umjereno do pretežno oblačno vrijeme ponegdje uz malo kiše. Puhat će slab do umjeren jugozapadni vjetar. Temperatura ujutro od 8 do 11, dok će se dnevne vrijednosti kretati između 15 i 18 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.